kažeš malo dijete, ajmo reći, 3 godine dijete je malo, treba ga tako nekako i odgojiti, ali ga treba i tako nekako uzgojiti da bude i kad mene više ne bude kazalište, a ne da sa mnom kazalište više ne. Ti ponosi, ja prkosi, ka slobode plane moj, ti ponosi, či, pa sviraj, šta ste? Ove godine je 35. obljetnica glumačke družine Histrion. Hoćete li obilježiti na neki poseban način? Pa da, 35 godina postojanja glumačke družine, a i 25 godina histrionskog zagrebačkog ljeta. To su lijepi ovako i kazališni jubileji, pogotovo, ponovno ponavljam, kad se radi o privatnim kazalištima. Takav vijek u Hrvatskoj nema niko. Pa obilježit ćemo premijerama. Biće interesantni, evo, i kazališnih noviteta, a i mislim da će imati se ljudi prilike i zabaviti i nasmijati. I što bi rekao Bertolt Brecht, djelovat ćemo odgojno i zabavno. Ja vam se zahvaljujem na razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Molim. Nažalost, vremena su kada je ljudima sve više potrebna novčana pomoć. Što zbog teških uvjeta života, što zbog plaćanja skupog liječenja. Kome Zagreb News pomaže u ovom novom broju, reći će nam Sanija Hasanić. Pa evo, prije nego što kažem kome sada pišemo, odnosno o kome sada radimo priču, iskoristila bi ovu priliku. Svi koji čitaju news znaju da mi uvijek objavljujemo i zahvale ljudi o kojima smo pisali. Tako da sad mogu prilično zadovoljno reći da je akcija za malu Andreju Sabolić vrlo bila uspješna. Naime, proširila se i na neke ostale medije, internetske stranice i za malu Andreju Sabolić i njezino putovanje u Würzburg u kliniku u Njemačku na operaciju tumora na mozgu, prikupljeno je 230.000 kuna i obitelj Sabolić, eto, se zahvaljuje svima još jednom na pomoći. Sada ću reći nešto više, znači, o novoj priči. Ovoga puta pomažemo obitelji Peroš iz Krapine. Riječ je o petročlanoj obitelji u kojoj radi isključivo otac Franjo kao zaštitar. Njegova mjesečna primanja su 2.500 kuna. Osim toga, imaju još primanje od 2.400 kuna, što dječjih doplataka, što porodiljne naknade za najmlađu djevojčicu od 9 mjeseci, Gabrielu. Uglavnom, u teškim su financijskim uvjetima zato što je njegova plaća, Franjena plaća, potpuno opterećena dvama kreditima. Žive kao podstanari, kao što sam već rekla. Znači, mjesečna naknada za stanarinu im je 1.500 kuna plus još 1.000 kuna režija, znači praktički im gotovo ne ostane ništa. Oni su prije svega molili ako postoji netko tko bi im mogao na korištenju ustupiti stan, kuću ili nešto, gdje bi oni mogli živjeti, a da znači ne plaćaju stanarinu, naravno pokrivali bi troškove režija i sve što potroše, to bi im uvelike olakšalo život. Osim toga, molili su pomoć u hrani, prvenstveno u čokolinu koju djeca jako vole, a oni im, nažalost, nemaju njega čime kupiti. Osim toga, trebaju i pelene, to su ipak mala djeca. Gabriela ima 9 mjeseci i Antonio ima 3 godine. Ovaj najstariji sin ima 13 godina i ide u 7. razred. Uglavnom, treba im zapravo sva pomoć koju ljudi mogu im pružiti. Žiro račun obitelji Peroš, odnosno Franje Peroša, otvoren je u Zagrebačkoj banci. Broj njegovog žiro računa je 31 10 73 02 52. I svi oni koji zapravo žele pomoći Perošima u paketima, odnosno u paketima pomoći, ne, mogu se obratiti nama na mail akcija.news@nacional.hr. Mi ćemo taj mail primiti i eto, pomoći ćemo da stupe u kontakt s obitelji Peroša da im tako pomognu. Svečanim potpisivanjem ugovora između osnivača akcije Tjednika Nacional i partnera 10. ožujka počela je 9. po redu top stipendija za top studente. Ova akcija je namijenjena nagrađivanju izvrsnosti najboljih studenata u Hrvatskoj stipendijom u iznosu od 40.000 kuna. Top stipendije dobitnici ne moraju vraćati, niti imaju obveze prema partnerima akcije. Stipendijski fond za 2010-2011. iznosi 1.200.000 kuna i bit će dodijeljeno 30 stipendija.
Važnost i kvalitetu top stipendije u svom je govoru istaknuo upravo hrvatski predsjednik Ivo Josipović, koji je među ostalima prisustvovao svečanosti potpisivanja u Zlatnoj dvorani Hrvatskog instituta za povijest. Trenutna gospodarska kriza produkt je nerazumijevanja da i gospodarstvenici imaju društvenu odgovornost, pojasnio je dodavši kako mu je drago da u Hrvatskoj postoje tvrtke i menadžeri koji su svoju prepoznali te se uključili u ovu akciju. Mislim da danas, kada je Hrvatska u ozbiljnim gospodarskim problemima, kada je svijet u gospodarskim problemima, znanje i odnos prema društvenoj odgovornosti jest jedan od onih faktora koji će odlučiti da li ćemo i kad ćemo iz krize izaći. Glavna poruka, razvojna poruka je ta da konačno Hrvatska mora prepoznavati kreativnost, mora prepoznavati znanje i mora prepoznavati izvrsnost. Izvrsni su oni koji će ovo društvo izvesti iz krize. Ja sam siguran da među vašim stipendistima koji su dobili stipendiju, koji će eto i dobiti, jesu upravo ti ljudi, upravo ta naša izvrsnost, naša kreativnost i naša budućnost. Do danas je u ovaj projekt uloženo više od 8 milijuna kuna, te nagrađeno 217 top studenata diljem zemlje i to najvećom stipendijom u Hrvatskoj koja iznosi 4000 kuna na mjesec, pojasnila je glavna urednica Nacionala prije potpisivanja ugovora o suradnji, a što je s predstavnicima partnera učinio predsjednik uprave NCL Media Grupe Boško Matković. Već 9 godina za redom akcijom top stipendija za top studente šaljemo jasnu poruku o potrebi ulaganja u budućnost ove zemlje. Kako to najbolje učiniti? Upravo ulaganjem u izvrsne mlade ljude koji već jesu, a sigurno će i u buduće, opravdati povjerenje koje smo im pružili. I ova je godina za sve nas izuzetno teška, pa u ime Nacionala, utemeljitelja ovog projekta, želim zahvaliti svim partnerima koji su unatoč ekonomskoj situaciji ipak ostali uz ovaj projekt, ne želeći odustati od nagrađivanja vrijednih mladih ljudi. Ovogodišnji partneri su redom INA, VIPnet, Diners Club, Hrvatska poštanska banka Janaf, Turist Hotel i Tankerska plovidba. Mi smo izuzetno ponosni što je ipak u našem društvu organizirana jedna šira inicijativa i koja je okupila ugledne gospodarstvenike koji su znači pokazali na ovom primjeru svoju posvećenost društvenoj odgovornosti, znači ulaganju u znanje. Ulaganju u znanje koje je jedno dugoročno ulaganje i vjerujemo da znači pod pomaganju mladih ljudi koji pokazuju izvrsnost, znači u svom savladavanju znanja, u svojim sposobnostima, da to samo može biti na benefit, znači šire društvene zajednice. Rekli ste zapravo da je vi od samog početka partner top stipendije, recite mi kako to da ljubav traje? Pa zato i vjerujemo u ovaj projekt i vjerujemo da je ova izvrsna poruka koja se šalje ne samo dobitnicima, nego rekao bi cijeloj akademskoj zajednici. Mislimo da je možda izlišno govoriti o važnosti znanja u našem društvu danas, ali vjerujem isto tako da tvrtke svojim dolaskom ovdje pokazuju ne samo da su spremne ulagati u znanje, nego isto tako da su spremne otvoriti vrata diplomantima kako bi im olakšali ono što je posebno važno u njihovom životu, to je put do prvog posla. I danas smo slušali neke probleme o nalaženju prvog posla i zato smo tu da budemo partneri u toj domeni, ne samo u domeni stipendiranja. Evo, Janaf je novi partner top stipendije od ove godine. Zašto ste se odlučili biti dio čitave ove priče koja traje 9 godina? Pa evo, držali smo da je naša na neki način obaveza kao kompanije koja ima dobre poslovne rezultate da svoj dio društvene odgovornosti na neki način suportira i na ovo područje koje je naravno nama od vrlo važnog interesa, ali mi u okviru naše kompanije vršimo određena stipendiranja onih kadrova, onih znanja koje su nam potrebne u okviru razvoja naše kompanije, ali nam je bilo izuzetno drago da eto i mi na neki način doprinemo ovoj široj akciji koja naravno u ovim kriznim vremenima u stvari je najbolji odgovor na i budućnost i sadašnjost. Tako je to, mi smo se, nismo se dvoumili u tom smislu. Svake godine prorektori svih hrvatskih sveučilišta te predstavnici veleučilišta i visokih škola čine stipendijsko vijeće, tijelo koje od svih prijavljenih studenata odabire 100 finalista. Predstavnici tvrtki partnera čine pak stipendijsku komisiju i imaju težak zadatak da od njih odaberu 30 najboljih studenata. Ni predsjednik Josipović, a ni ekipa Zagreb Njuza nisu propustili priliku porazgovarati s prošlogodišnjim dobitnicima. Drago mi je što je jedan dobitnik sa veleučilišta to dobio, znači Vukovar, ipak je to grad sa svojom prošlosti i mislim da moje zasluge za dobivanje ove su isključivo
ne samo sa znači, područja znanja i to, nego se aktivno bavim sportom, dakle to je doprinjelo mom dobitku te stipendije.